Nakon višegodišnjeg čekanja, jedno natjecanje prvenstva Hrvatske u kartingu održano je na području Zagreba, preciznije na testnoj stazi tvrtke Bugatti Rimac u Mičevcu. Za organizaciju natjecanja pobrinuli su se Zagrebački automobilistički savez i klub Racing Panda. Pa evo, ovog vikenda smo se okupili ovdje napokon na Mičevcu, gdje smo na Bugatti Rimcu od njihovog poligona, testnog poligona, smo napravili nekakvu karting stazu koja zadovoljava prvenstvo Hrvatske. Zadovoljni smo kako je ta sva staza ispala. Mislim da smo napravili dobar posao, da smo napokon napravili karting stazu koja je dostojna na području grada Zagreba. Mislim da je to velika stvar. Pa evo, inicijativa je došla kroz naravno Hrvatski autokarting savez u suradnji sa našim prijateljima, kolegama iz Racing Pande. Jednostavno svi smo se nekako odlučili da tom kartingu moramo pomoći. Nema sad da kažem da su tu neki kartingaši ili automobilisti. Oni su dali inicijativu i Zagrebački automobilistički savez je prihvatio se isto, dakle tako, organizacije tog dijela, tako da je službeno Zagrebački automobilistički savez organizator, Racing Panda je suorganizator i upravo za njih možemo stvarno reći sve riječi pohvale. 3 dana su ovdje oni na čelu sa kolegom Stjepanom Jurkovićem navozili, mi smo brojali nekakvih 7-8 tisuća guma, najmanje ako ne i više, da bi doveli stazu koja je improvizirana staza u fazu da bude vozljiva i prvi put, evo, nakon gotovo 20 godina doveli ponovo karting na Mičevec. Krug stazom bio je dugačak 815 metara, a bilo je to dvodnevno natjecanje. Subotu 13. srpnja vozači su mogli iskoristiti za treninge, dok su u nedjelju 14. srpnja vožene kvalifikacije te po 2 utrke u svakoj od klasa. Pa evo, u prvenstvu Hrvatske imamo 9 klasa. I to su klinci od 5 godina, pa onda kasnije naravno ova zadnja klasa i do 99 godina. I skupilo se tu 30-ak na natjecatelja, ali ono što je bitno, prijavilo nam se i verificiralo 8 tih najmlađih od 5 do 8 godina. To je nekakva budućnost, na njima moramo graditi. I zbog toga je to sve skupa i napravljeno ovdje, da privučemo što više mladosti da se aktiviraju. Filip Baran, Fran Čisar, Ian Topličanec, Ena Cindrić, Niki i Leo Šestan, Eva Janko i Gabriel Hrg pokazali su svoje umjeće za volanima onih najmanjih kartinga, a nadamo se da će baš netko od njih postati buduća hrvatska automobilistička zvijezda. Što se samih rezultata tiče, najuspješniji klub u Mičevcu bio je KK Box 707, koji je imao pobjednike u 3 klase, te je u klupskom bodovanju osvojio 150 bodova. Luka Preksavec u klasi Rotax Micromax, Ivan Baran u klasi KZ2 i Luka Šoštarec u klasi KZ2 Master bili su pobjednici svojih kategorija. Sa 140 osvojenih bodova drugi je bio karting klub Koprivnica. Tomaso de Grisonjo u klasi Rotax Max Junior i Leon Zelenko u klasi Rotax DD2 doprinijeli su s maksimalnim brojem bodova u svojim kategorijama, a 2 pobjednika imao je i autokarting klub Podravina Koprivnica, Timoteja Filipovića u klasi Rotax Max Senior i Matiju Momčilovića u klasi DD2 Master. U listu pobjednika upisao se još mladi Vito Čoza iz Anvi Racinga u klasi Rotax Minimax. Bio je to vrlo vruć, ali i vrlo uspješan karting vikend na Mičevcu. Za pokretanje inicijative velike pohvale idu Go-Kart centru West i Racing Pandi, koji od svog pokretanja rade velike stvari za promociju karta. Zahvalio bi se onda svim vozačima koji su se odazvali, koji su došli na ovu našu stazu, na ovo naše natjecanje. I vidimo se, nadam se, i narednih godina na istom mjestu. Svakako moramo se zahvaliti svim sucima, redarima koji su nam radili na ovom natjecanju, ali svakako idu velika zahvala i
službama koje su nam ovdje bile, Policijska postaja Velika Gorica, DVD Mičevec koji su naš već evo dugogodišnji partner, dr. Mario Čuk sa svojom liječničkom ekipom i za kraj stvarno cijeli kompletan go-kart centar Westgate u koje sve pozivamo ako smo vas i malo je ponovo zainteresirali za karting, dođite u Westgate, uključite se u njihove priredbe, u njihove evente i evo, doživite taj karting ne samo izvana kao gledatelj, nego doživite ga na onaj pravi način s kacigom na glavi.